Večeras su u stanju nacije. Crkva otvoreno o kadrovskoj politici. Nedostaje nam pedofili. Specijalni rat Hrvatske i Slavoniju u istočnu Srbije. Bačeno novo biološko oružje SOS. Ako ste nesretni, budite ponosni. Vi ste onda nesretni. Dobrodošli na večernju propovjed. Još bolje nam došla vaša nevina dječica. Ženite se. Pa jebite svoje žene. Ili jebite dotad svoje kolege. Jebite svoje kolegice. Jebite svoje župljanke. Jebite svoje župljane. Jebite sami sebi. Međusobno se jebite. Briga nas. Nije djeci lako odoljeti. Ili jebite dotad dječicu. Dajte vi nama vašu dječicu pa da se mi malo s njima jebite 5 maloljetnica. Pa nećemo sad po stare dane uskratiti to zadovoljstvo čovjeku da se igra s djeljem. Vi očito niste pokojnoga župnika. On tada više bio sposoban za takve stvari. To da je nešto, dakle ja sam imao nekakvu moralnu sigurnost da se tu dogoditi. Ja sam negdje procijenio da je sad on prijetnja za okolinu i pustio sam ga iz nekakvoga poštovanja prema starom čovjeku. Neka mu se podaju s poštovanjem. Osim toga i crkvu muči isti problem kao i sve druge velike kompanije u Hrvatskoj. Nedostatak dječicu. Ostavio sam ga ondje zbog toga što je župa Sotin župa. Mi nemamo svećenika u biskupiji. Većina ostalih župljana, oni su jako bili zadovoljni s njime. Dakle, ako je većina djece zadovoljna, što neka župljana imaju biti nezadovoljna? 76 glasova, imamo ruke gore. Starca, kad mičete iz njegovoga životnog ambijenta, njemu se ruše svijetovi. Pa Franjo je 2014. priznao kako je i 50 od svakih 50 članova katoličkog klera pedofil.